Weather forecast. Vremensko izvješće. Vremensko izvješće. The weather forecast for the following days. Vremenska prognoza za naredne dane. Vremenska prognoza za naredne dane. Snow. Snijeg, snijeg. Snowfall. Snježne padaline. Snježne padaline. Snowstorm. Mećava, mećava. Storm. Oluja, oluja. Mist. Magla, magla. Ice. Led, led. Frost. Mraz, mraz. Heat. Toplina, toplina. Wind. Vjetar, vjetar. Storm. Oluja, oluja. Bad weather. Nevrijeme, nevrijeme. Squalls. Naleti vjetra, naleti vjetra. Strong gusts. Jaki naleti, jaki naleti. Light gusts. Lagani naleti, lagani naleti. Maximum temperature. Maksimalna temperatura, maksimalna temperatura. Minimal temperature. Minimalna temperatura, minimalna temperatura. Rain. Kiša, kiša. Drizzle. Pljusak, pljusak. Rain season. Kišna sezona, kišna sezona. Partially cloudy. Djelomično oblačno, djelomično oblačno. Precipitation. Oborina, oborina. Wet. Mokro, mokro. Clear. Vedro, vedro. Changeable. Promjenljivo, promjenljivo. Cloudy. Oblačno, oblačno. Frosty. Mrazovito, mrazovito. Windy. Vjetrovito, vjetrovito. Sunny. Sunčano, sunčano. Rainy. Kišno, kišno. Cold. Hladno, hladno. Cool. Svježe, svježe. Wet cold. Mokro i hladno, mokro i hladno. Icy. Ledeno, mrazovito. Ledeno, mrazovito.
Temperature. Temperatura. Temperatura. The temperature is 23 degrees Celsius. Temperatura je 23 Celzijeva stupnja. Temperatura je 23 Celzijeva stupnja. Under 0 degrees Celsius. Ispod 0 stupnjeva Celzija. Ispod 0 stupnjeva Celzija. Over 0 degrees Celsius. Iznad 0 stupnjeva Celzija. Iznad 0 stupnjeva Celzija. Is it raining outside? Da li vani pada kiša? Da li vani pada kiša? It is very hot. How much is the temperature? Prilično je vruće. Kolika je temperatura? Prilično je vruće. Kolika je temperatura? What will the weather be tomorrow? Kako će sutra biti vrijeme? Kako će sutra biti vrijeme? What is the weather forecast for tomorrow? Kakva je vremenska prognoza za sutra? Kakva je vremenska prognoza za sutra? I am so glad this rain will do well for that heat. Baš mi je drago što je ovaj kišni tuš došao upravo tijekom vrućine. Baš mi je drago što je ovaj kišni tuš došao upravo tijekom vrućine.